Ja sam Aleksandra i danas ćemo da pravimo croissane. Sastojci za prvo tijesto: 500 g brašna tipa 0, 50 g šećera, 350 ml mlake vode, 100 g maslaca, 14 g suhog kvasca i 12 g soli. Zajedno pomiješajte vodu, šećer i sol. Pomiješajte brašno i suhi kvasac. Zatim dodajte vodu u koju ste prethodno otopili sol i šećer i počnite da mijesite tijesto. Kada ste tijesto do pola zamijesili, dodajte maslac. Tijesto možete da stavite na radni stol jer će vam to dosta olakšati miješanje. Mijesite dobrih 8 do 10 minuta da bi vam se gluten razbio i da bi vam poslije tijesto bilo lijepo razabrano. Oblikujte tijesto u pravougolnik, zamotajte providnom folijom i ostavite u frižideru preko noći. Za masno tijesto nam je potrebno 250 g maslaca, 100 g brašna tipa 0. Mijesite brašno i maslac nekih 2 do 3 minute da dobijete lijepu ujednačenu masu. Postavite masno tijesto na papir za pečenje, zatim prekrijte sa drugim listom papira za pečenje i oblikujte tijesto u kvadrat. Lijepo omotajte masno tijesto i ostavite ga u frižideru nekih 10 minuta. Nakon što je prvo tijesto ostajalo u frižideru preko noći, lagano ga postavite na radnu površinu i počnite da razvijate tijesto, ali lagano. Tijesto ne smije da se pritišće naglo. Kada smo prvo tijesto razvili, sada treba da postavimo naše masno tijesto u sredinu i poklopiti ga sa dvije strane sa prvim tijestom. Počnite da lagano pritišćete tijesto kada ga razvijate, ali posve lagano, jer nam se maslac mora ravnomjerno raspodijeliti, a ne razbiti u dijelove. Kada ste tijesto dovoljno razvili, preklopite ga kao na video. Veći deo tijesta preko sredine i zatim mali dio tijesta spojite sa ostatkom. Ponovo razvijte tijesto koliko je potrebno za sljedeće preklapanje. Preklopite tijesto na pola. Ako imate dio koji vam se ne uklapa lijepo u tijesto, slobodno ga osjecite da vam ne kvari dalje oblik tijesta. Ponovo razvijte tijesto koliko je dovoljno za sljedeće preklapanje. Ovaj put tijesto preklopite na trećine. Prvu trećinu preklopite preko sredine, zatim preklopite sa drugom trećinom tijesta. I naše tijesto je spremno. Ovdje možete da vidite kako izgleda tijesto kada se presiječe. Jasno se vide slojevi tijesta. Prekrijte tijesto sa providnom folijom i ostavite u frižideru bar sat vremena prije oblikovanja.
Kada želite da pravite krosane, postavite tijesto na radni sto i počnite lagano da razvijete tijesto. Tijesto presijecite na pola i radite sa pola mase u jednom trenutku, a drugu polovinu ponovo vratite u frižider. Ovo moramo da uradimo da nam se maslac u tijestu ne bi otopio usled temperature u kuhinji. Razvijte tijesto debljine 3 do 5 mm. Presijecite tijesto na pola, pa zatim na trougle veličine po želji. Ja sam ovdje pravila manje krosane, ali vi naravno možete da pravite veće, zavisno od namjene. Oblikujte trougle u kroasane i postavite na površinu za pečenje. Prekrijte kroasane sa providnom folijom i ostavite da nadođu bar 4 sata. Prije pečenja zagrijte pećnicu pola sata na 200 stepeni. Kada su kroasani nadošli, premažite ih lagano sa umućenim jajetom. Pecite oko 20 minuta na 200 stepeni. I naši krosani su spremni. Krosani izgledaju fantastično, rumeno i hrskavo. Krosane uvijek možete da punite sa džemom ili eurokromom po želji. Ako vam se ovaj video sviđa, ostavite mi jedan like ili komentar, a za ostale recepte posjetite moj kanal na YouTube. I naravno, buon appetito!